Lijep pozdrav u temama dana, poštovani gledatelji. Danas smo s vama od 17.10. Ovoga puta aktualizirat ćemo jedan lokalni osječki slučaj. Prije nešto više od godine dana u središte pozornosti javnosti izbio je projekt moguće izgradnje hotela i poliklinike privatnog investitora na prostoru nekadašnje Bijele lađe na samoj Gornjodravskoj obali u Osijeku. Slučaj je stvorio inicijativu građana Bijela lađa koji su se organizirali kako bi spriječili po njima nedopustivu i protuzakonitu izgradnju. Što se izdogađalo u međuvremenu i koje su novosti u tom slučaju, reći će nam Davor Petrović, odvjetnik i predstavnik inicijative Bijela lađa, koji je naš današnji gost. Lijep vam pozdrav i dobro nam došli u još jedne teme dana. Hvala Josipe na pozivu. Lijep pozdrav svim gledateljima Slavonske televizije. Evo, otvaramo dakako i telefonske linije za vaše pozive, poštovani gledatelji, a u SMS anketi postavljamo pitanje mogu li građani spriječiti izgradnju poliklinike na prostoru bivše Bijele lađe. Odgovore šaljite na broj 666555. Za da upišete izbor 1, a za ne izbor 2. Evo, odakle da na neki način počnemo, hoćemo li prvo podsjetiti o čemu je ovdje riječ i što je po vama sporno u cijeloj toj priči, ili ćemo na neki način krenuti s novim okolnostima koje prate ovaj slučaj? Pa mislim, da bi bilo dobro da podsjetimo gledatelje na našu inicijativu i naš problem Gornjodravske obale, odnosno Bijele lađe. Mi kao stanari Gornjodravske obale smo se udružili u tu jednu inicijativu kada je grad htio provesti javnu raspravu 2020. godine za vrijeme božićnih blagdana na inicijativu privatnog investitora izmijeniti urbanistički plan uređenja središta Osijeka na način da se tamo dopusti gradnja hotela i poliklinike sa 100% izgrađenosti na 5 etaža. Mm-hmm. Dosadašnji urbanistički plan tamo dopušta gradnju do 4 etaže, s time da smo mi u okviru naše inicijative i te javne rasprave uspjeli stopirati izmjenu tog urbanističkog plana. Taj urbanistički plan nije zaživio. I dalje je na snazi urbanistički plan iz 2017. godine. U međuvremenu smo pokrenuli parnični postupak radi utvrđenja ništetnosti samog ugovora, kao i podnijeli smo kaznenu prijavu jer smatramo da su ostvareni elementi kaznenog djela iz kaznenog zakona, to je znači neovlaštenog utjecaja, nezakonitog pogodovanja, pa ćemo vidjeti šta će reći nadležno tijelo oko toga. Dakle, već na neki način imamo odgovor na ovo naše anketno SMS pitanje mogu li građani spriječiti izgradnju poliklinike na prostoru bivše Bijele lađe. Vi dakle, evo već sada tvrdite da ste vi to na neki način spriječili. U kontekstu izgradnje poliklinike i hotela na 5 etaža, što je investitor namjeravao sagraditi na području bivše Bijele lađe, taj projekt je sada prema mojim informacijama preseljen na lokaciju u Čepinu u Ovčari i tamo investitor zapravo gradi taj hotel i polikliniku koji namjeravao graditi u Osijeku. Kada ste vi zapravo saznali evo za te namjere, kako i na koji način ste došli do tih informacija? Pa mi smo već imali informacije da će to negdje biti krajem godine. Nadležno tijelo koje je provodilo taj postupak je odjel za urbanizam grada Osijeka, koje je čini mi se negdje 17. prosinca objavio prošle godine. Pretprošle, to je bilo 2020. Znači poziv za javnu raspravu. Uh-huh. Jer vi po odredbama Zakona o prostornom uređenju, da bi nešto tako prošlo, vi morate imati javnu raspravu gdje će se raspraviti sva sporna pitanja koje se tiču same izmjene urbanističkog plana. I to je bilo na zahtjev investitora? To je bilo na zahtjev investitora, da. Investitor ima pravo na svojem privatnom zemljištu zahtijevati izmjenu urbanističkog plana, ali tu je po meni grad već onda, odnosno bivša gradska vlast, trebala reagirati na način da je nedopustivo da se za vrijeme Božića odvija javna rasprava. Preko aplikacije Zoom, za koje većina osoba starije životne dobi ni ne zna što je. A gradilo bi se nešto ispred njihovih zgrada. To je bilo nedopustivo. Da, zašto je investitoru bila potrebna izmjena generalnog urbanističkog plana? Bila mu je potrebna zbog činjenice da prijašnji, odnosno već koji je na snazi urbanistički plan iz 2017. ne dopušta gradnju na 5 etaža. On samo dopušta gradnju na 4 etaže i to moram naglasiti da je ta odluka o gradnji na 4 etaže na području Bijele lađe je isto tako jedna politička odluka. Tamo nikada nije bilo predviđeno mjesto za gradnju. Imali smo Bijelu lađu. Urbanistički plan je tada propisivao P+1, što znači jednokatnost, jednu etažu na mjesto gradnje. Jednom političkom odlukom negdje 2012. taj se dio pretvorio u građevinsko zemljište, iako je do tada to bila zelena površina
na koje se nije smjelo graditi. Dakle, ako gledamo kronološki, stvari su se počele na neki način odvijati u ovome smjeru još tamo od 2012. godine. Kako je to dakle onda išlo kronološki? Kronološki, znači 2012. godine se taj jedan dio kod Bijele Lađe se stavlja u M mješovito zemljište, što znači građevinsko zemljište. Nakon toga gradonačelnik Vrkić, čini mi se, 2018. u studenom daje nalog jednoj privatnoj tvrtki da radi parcelizaciju promenade i taj točno jedan dio ocijepi i formira česticu koja će se prodavati kasnije na tom natječaju. Mm-hmm. Tvrtka to radi, formira se čestica od 900 kvadrata građevinskog zemljišta na području Bijele Lađe koja prije nije postojala i daje se nalog procjenitelju da napravi procjenu te čestice. Mi smo u međuvremenu od zadnjeg gostovanja sukladno odredbama zakona pravo na pristup informacijama dobili sve informacije koje se tiču toga slučaja. Iz tog nalaza je vidljivo, prvo što vam upada odmah, da je ispravljen. Znači, na nalazu piše ispravljeni nalaz. Taj procjenitelj je utvrdio tu vrijednost od 798.000 kuna, znači gotovo 900 metara kvadratnih građevinskog zemljišta na najelitnijoj lokaciji, ne samo u Osijeku, ja bih rekao do Zagreba, a zanimljivo je kako je to napravio. U tom slučaju koristi se takozvana poredbena metoda. On vam je uzeo 8 nekretnina u Osijeku na području Dubrovačke Anine Gunduličeve ulice. 3 nekretnine su prodane u rasponu od 118 do 120 eura po metru kvadratnom, a preostalih 5 u rasponu od 160 do 210 eura po metru kvadratnom. On je uzeo u obzir samo te tri nekretnine koje su prodane u ovom nižem rasponu. Ovih 5 je maknio iz nalaza, znači uopće se ne poziva na njih. I onda je opet zanimljivo da od tih 3 nekretnine, 2 nekretnine su površini slične kao površina Bijele Lađe. One su prodane blizu milijun kuna, a zadnja nekretnina, to je bilo građevinsko zemljište, površine oko 300 metara kvadratnih, ono je prodano za nekih 300.000 kuna. Mm-hmm. I na taj način je formirana cijena od, reći ću, 118-119 eura po metru kvadratnom, što mi smatram da je apsolutno nerealno. Da, evo, možda za gledatelje koji nisu iz Osijeka i koji nas sada u ovom trenutku gledaju, da malo pobliže pojasnimo o kakvom je to prostoru riječi i koja je na neki način važnost u tom nekakvom značaju za samu gradsku sredinu. To je jedno od najljepših prostora u gradu Osijeku. Imate sa strane promenadu, rijeku Dravu, to je sam centar Osijeka. Mm-hmm. Da netko na taj način se dopusti da se mijenja vizura grada, a pritom dajući građanima priliku da se o tome očituju samo putem te Zoom javne rasprave, to je nedopustivo u 21. stoljeću u Europskoj uniji. Da, na tom prostoru je bio objekat, evo, spominjemo ga cijelo vrijeme kroz ovu priču, ta takozvana Bijela Lađa, to je ugostiteljski objekat, poznati osječki objekat koji je doživio sudbinu tako kako je doživio. On je u međuvremenu srušen i sada je to praktički evo ostalo jedno polje između rijeke Drave i tog prvog reda zgrada. Tako je, to je znači bilo jedna građevinska čestica od 1500 kvadrata gdje je bila Bijela Lađa. Nakon toga kada se formirala ta nova čestica od 900 kvadrata, investitor ju je isto kupio na natječaju i formirao sasvim novu česticu od 2500 kvadrata građevinskog zemljišta na području Bijele Lađe. Kako je išla sama ta prodaja tog zemljišta? Već se na neki način to i spomenuli. U čime je to bilo vlasništvo dok je postojala Bijela Lađa? Kako je onda to išlo? 1500 kvadrata gdje je postojao restoran Bijele Lađe, to je bilo vlasništvo pravne osobe. Mm-hmm. I to je znači transakcija između jedne druge pravne osobe, to je znači njihovo pravo. Ovih 900 kvadrata ta čestica nikad nije postojala. Ona je bila dio promenade od, znači promenada vam ima nekih 40.000 metara kvadratnih. Mm-hmm. Znači isključivo se išlo parcelizirati taj dio čestice da bi se dobio, svi koji smo tamo na Bijeloj Lađi dobio taj prsten pravokutnik. Mm-hmm. I formirala se ta čestica. Onda je zanimljivo što ste... To je praktički bilo javno dobro, gradsko dobro. To je zemljište grada Osijeka. Mm-hmm. Ja ne vidim zbog čega je grad Osijek uopće išao cijepati tu česticu. Zbog čega je on formirao novu česticu koja nikada nije postojala. Ako je postojala intencija investitora da tamo nešto gradi, odredbe statuta grada Osijeka jasno propisuju način kako on to može napraviti. Znači on se treba obratiti gradu,
reći imam projekt poliklinike i hotela tamo, trebam ih tih 900 metara kvadratnih, procijeni se ta vrijednost koja je po meni veća od 1 000 000 kuna, pa o tome odlučuje građansko vijeće i objašnjava je prirezi, porezi i zapošljavanja, ali šta je poanta? Poanta je da on mora dati gradu zadužnicu u slučaju da projekt ne prođe. Da, nastavit ćemo naš razgovor. Evo, javljaju nam iz reže da imamo i gledatelja na telefonskoj liniji, pa idemo čutiti koje je s nama i kako evo komentira ovu našu današnju temu i ovu problematiku kojom evo se bavimo u današnjoj emisiji. Halo, halo, čujemo li se? Dobar dan. Dobar vam dan. Ja bih pitao gospodina, u kona se radi ko šta hoće? Oni imaju, ima zgradu od tri kata i onda u toku gradnje metne se kat dva i to niko ne kontrolira. To je, ovi menadžeri meštaje su pomešani, kao Paladini, oni su pomešani sa vlasti i radi što, u toku gradnje oni metnu kat dva gore, nikom ništa. Najprije zidaju, onda tek kad već nazidaju, onda idu tražiti građansku dozvolu. Pa mislim, ja to ne mogu ništa razumjeti. I to javno vidi se i niko ništa ne poduzima. Niko ništa. Pa to ne može se bez gradske vlasti, bez županijske vlasti, bez državne vlasti. Pa se to može raditi tako? Pa ne može. Pa neko im je odobrio. Pa zato smo mi prva zemlja Europe po kriminalu i lopovluku. Neko im je odobrio. Ljudi koji imaju novce rade šta hoće. I niko im ne može doći na kraj. Niko. U ovoj državi. Jedino ako nam dođe Japanac, Njemac, pa da su napravi neki rad. Pa kako nam je katastar? Pa tu se ne zna niko pije, niko plaća. Ljudi su napravili, pa zamislite li ovo, ljudi su napravili zgradu i ljudi su platili privatniku, platili taj stan. Zamislite, nakon 2 godine dođe iz banke, kaže to nije vaše, to je kao sad bankino. I znači mora jedan stan dva puta platiti. Ajte vi, kažete di to ima na svijetu. Molim vas da mi objasnite. Da, hoćemo. Evo, hvala vam puno na uključenju našoj emisiji. Meni je zanimljiva ona konstatacija od gledatelja da onaj tko ima novca može raditi što god hoće i želi. Je li u ovom slučaju vodilo u tom smjeru? Ne, nije. Znači, onaj tko imao novac... Ovo je po meni klasična priča bila Davida i Golijata, gdje je par građana Gondarske obale spriječilo jedan projekt. Sa strane smo imali bivšeg gradonačelnika i privatnog investitora, s druge strane nas par građana i eto, uspjeli smo. Mm-hmm. Ali u tom smislu da, evo, ako ste moćni i ako imate, dakle, financijskih mogućnosti, imate nekakav utjecaj, da možete onda raditi nešto što ne mogu možda većina ljudi. Možda je to relikt nekih starijih vremena. Mm-hmm. Ja duboko vjerujem da je to sad sve u manjem obimu. Kažem, mi smo članica Europske unije, trebamo se ponašati sukladno europskoj pravnoj stečevini. Ja bih htio raditi. Gospodin je, gledatelj je, slušatelj je bio u pravu u jednom kontekstu. Bivša vlast, odnosno taj odjel za urbanizam bivše vlasti, to je zaista, na svom primjeru sam vidio, ne znam kako bih opisao, nije po meni dovoljno adekvatno reagirao kada je trebalo reagirati. Onda zbog toga imamo taj problem, te krezube gradnje, nicanja tih urbanih vila. Struka bi tu trebala puno glasnije i puno jasnije definirati svoj stav oko izgradnje u kontekstu gradnje u Osijeku, kao i činjenice da nam uskoro kreće izmjena generalnog urbanističkog plana. Dobro, ali je li to bilo od strane gradske uprave svojevrsnog, ako ga tako možemo nazvati, pogodovanja onda u smjeru i u interesu privatnog investitora? Da li je bilo pogodovanje, o tome će reći nadležno tijelo. Mm-hmm. Moj osobni stav, nekakav prema dokazima koje imam i koje vidim, koje ću prezentirati, da sigurno nije bilo onako kako je bilo propisano u uvjetima natječaja. Mm-hmm. To je, u uvjetima natječaja jasno je stajao rok za dostavu kupoprodajnog ugovora i rok za isplatu kupoprodajne cijene u cijelosti. U slučaju da se ne ispoštuje taj rok, gradu Osijeku ostaje jamčevina koja je u tom slučaju iznosila 79.800 kuna. Prema dokumentaciji koju smo mi dobili, vidljivo je da se zaključiti da je investitor promašio dva roka. Rok za dostavu ugovora, kao i rok za uplatu kupoprodajne cijene. Naime, imam zapravo dopis grada gdje se investitoru dostavlja ugovor. Jer je bio uvjet da taj ugovor se onda potpiše i vrati gradu. I imamo povratnicu iz kojeg je razvidno datum kada je on zaprimio.
Kada smo mi već ustanovili nekakve proceduralne pogreške, grad dostavlja novi dopis u kojem kaže da je ponovno zvao investitora da dostavi ugovor o kupoprodaji. Međutim, u svojoj toj brzopletosti ostavlja isti uredžbeni broj do ranijeg dopisa. Znači, svi koji znaju šta je klasa, što je uredžbeni broj, jasno je da ako je uredžbeni broj 10, idući dan mora biti uredžbeni broj 11 i 12. Ne mogu biti dva ista podneska sa istim uredžbenim brojem. A dobro, evo, samo to onda ukazuje na određene nepravilnosti da izlačimo iz toga nekakav zaključak da se išlo u korist nekakvih privatnih interesa. Pa nekakav interes je postojao. Mislim, vi jeste pravnik i odvjetnik, znam da ne možete sad to tako konkretno i slobodno reći. Ne mogu, gledajte, ugovor o kupoprodaji je potpisan i ovjeren od strane javnog bilježnika 26.4.2019. godine. Znači, kod javnog bilježnika. Da bi se dostavilo kao dokaz da je tom dostavljen u roku nekakav dopis, nekakav potpis nekoga iz grada, da je taj ugovor dostavljen 25.4. Teoretski je nemoguće dostaviti potpisani ugovor 25.4. ako je on potpisan kod javnog bilježnika 26.4. Da, dobro, kada ste vi vidjeli, zapravo i shvatili kamo to se skupa vodi, kako ste se evo i na koji način organizirali, koliko dobro ste se evo uspjeli izorganizirati, što je bilo tu presudno u toj cijeloj priči da bi vaš odgovor, odnosno sprječavanje toga što ne želite, bio što bolje? Ja mislim da smo mi jako dobro tu ekipirali. Svako od stanara ima nekakvo svoje znanje i svoje struke. Neko je dobar u marketingu, neko u arhitekturi, medijima i na neki način mi smo uspjeli se probiti u javnosti. Koliko se ljudi je u smislu sami brojke angažirali? Pa gledajte, to je na kraju, znači na početku je bilo možda nekih 20-30 ljudi, kasnije sve to bilo i više. Ljudi su nas kontaktirali da bi se učlanili. Ja moram naglasiti da smo mi neformalna inicijativa. Znači, nismo udruga, mi smo samo skupina stanara Gornjodravske obale. Odmah smo, znači odmah čim smo vidjeli da kreće javna rasprava, ja sam stavio zabilježbu spora, išla je zabilježba spora na nekretninu, ustanovili smo već nekakve proceduralne pogreške u samom tome trenutku i tražimo od suda da meritorno odluči o našem zahtjevu. Da. Vi ste zapravo pravnik i koliko je sam taj dio možda i na neki način i najvažniji u toj cijeloj priči? Da, je. Znači, konkretno zakonske odredbe propisuju šta se smije, šta se znači, ne smije učiniti. I najbitniji segment u kontekstu zakonskog djelovanja je taj što zakon o jedinici lokalne područne samouprave jasno propisuje da u slučajima kada se ide prodavati takva nekretnina, kada se radi otuđenje nekretnine, ono se mora predvidjeti u proračunu za iduću godinu. Znači, mora postojati stavka gdje je prijašnji gradonačelnik u planiranju proračuna morao predvidjeti da će on to napraviti. Međutim, prema meni službenoj dokumentaciji toga nema. A zakon jasno decidirano kaže mora. Da, idemo još malo na sam taj prostor bivšeg područja Bijele lađe i te zelene površine, prekrasne površine, atraktivne lokacije. Što je po vama tu evo najspornije, što to nije dobro kada bi došlo do realizacije takvog jednog, ako ga možemo nazvati, mega projekta evo na samoj obali grada i između tih zgrada? Sa konteksta neke arhitekture sporan je, odnosno nama je sporno to nekako megalomansko traženje da se tamo izgradi hotel i poliklinika sa podzemnim garažama. Znači, to bi bila doslovno, cijela ta parcela bi bila taj hotel i ta poliklinika. Znači, ne bi više imali parkirališnih mjesta. Pitanje što bi bilo sa dječjim igralištem. U kontekstu tog prostora mislim da tamo to nije primjereno. Neko će reći da gledate samo uske svoje interese, da vam možda zaklanja pogled ili tako nešto. Ljudi imaju pravo na svoje mišljenje, ali gledajte, tamo je bila namjera podzemne garaže od 2500 metara kvadratnih bušenja u piskovitom tlu. Nama su i sada zgrade već pomalo u stanju da se, kako bih rekao, već uronule. Mm-hmm. To je piskovito tlo. Imali smo slučaj u Istarskoj ulici gdje dan i danas su sudski postupci u tijeku. Ne vidim zašto ne bi bio legitiman interes zaštita imovine stanara. Pogotovo nakon što smo ustanovili da je bilo propusta u radu bivše gradske uprave. Koliko je taj sam objekt trebao biti veličine i kako bi se on u arhitektonskom smislu uklopio u sam taj prostor? Jeste li se konzultirali s nekim arhitektima poznatim? Pa, jesmo. To je u principu nekakav zaključak da tamo tako nešto megalomansko
nije primjereno. Jer imamo promenadu, imamo rijeku Dravu koja je sad dio zaštićene UNESCO-ve baštine. Evo, zanimljivo je u kontekstu tih izmjena koje je investitor tražio. On je tražio brisanje jedne odredbe u urbanističkom planu koja onemogućava širenje po cijeloj promenadi. Znači, doslovno da se obriše ta rečenica. Isto tako je tražio da se dopusti ispod promenade prokapanje nekakvih cijevi, ulazak u gabarite rijeke Drave, nekakve granice i slično. I ja sam cijelo vrijeme bio u kontaktu i sa tim bivšim pročelnikom i s tim što je njemu radio. Mi smo napravili primjedbe, što je, kako bih rekao, nekako ironično. Tvrtka koju je privatni investitor angažirao da provede izmjenu urbanističkog plana i usvojila naše primjedbe. Jer ne može se ulaziti u prostore javne površine ako vi privatnim novcem financirate izmjenu. To je nedopustivo. Vi se možete držati samo svoga privatnog vlasništva. Da, sporna je i ta katnost i visina same građevine koja bi se trebala graditi. Tako je, ali to je završena priča. Završena priča, ta izmjena urbanističkog plana stavljena van snage. U kontekstu toga odluku o izmjeni urbanističkog plana donose vijećnici grada Osijeka. Mi smo, kada je bila kampanja, dobili potvrdu od svih kandidata, svih političkih stranaka, da oni podržavaju ciljeve naše inicijative. Tako da i u okviru toga ta izmjena ne bi prošla. Ali dobro, taj dio zemljišta je i dalje u privatnom vlasništvu investitora koji ima pravo ipak graditi na tom prostoru bilo što. Ne baš bilo što, ali... Ne baš bilo što. I dalje nas nazvi taj urbanistički plan iz 2017. godine. On onako relativno dobro promišlja nekakvu ideju tamo gradnje, pa propisuje nekakve uvjete. Sad je pitanje koliko ti uvjeti i da li oni odgovaraju dalje investitoru da tamo gradnje. Koji su dakle to uvjeti i što se tamo eventualno može graditi? Znači, prvenstveno urbanistički plan kaže isključivo za područje Gornjodravske obale. Bilo koja gradnja tamo mora proći jedan urbanističko-arhitektonski natječaj. Će investitor i obvezi napraviti i prezentirati javnosti taj natječaj, što bi on, odnosno tu ideju što bi tamo bilo, i onda se građani opet mogu javiti. Na taj način je zaštićen taj dio od strane te bivše pročelnice. Mislim da je ona to tada vodila tu izmjenu. Da, što bi po vama, evo, po samim stanarima koji tamo živite, bilo na neki način najbolje da tamo bude? Da to ostane praktički prazna površina ili ipak da se nešto napravi? Što bi bilo najprimjerenije? Pa mislim da bi bilo nekako najprimjerenije nekakav arboretum. U kontekstu mi se dosta zalažemo za zaštitu okoliša i zelene površine. Prvenstveno, krajnji cilj naše inicijative je da se ta površina ponovno vrati u zeleni okoliš, znači u zelenu površinu, da tamo nema gradnje. No, ukoliko navedeno ne bude moguće, mi smo da se gradnja na tom području onda ograniči na onu katnost kako je bila bijela lađa. Znači, kako je bilo prije, tako neka bude i sad. Da, to je bila niža građevina. Da, tako to je bilo 5+1, etaža 1. I u okviru toga je usvojena naša primjedba i o tome će vijećnici odlučivati. Da, to je praktički, tamo kruzeri pristaju, imamo pristanište, strani gosti, evo tu silaze, to je prvi njihov kontakt na neki način sa samim gradom i vrlo je bitno da to bude na neki način i lijepo uređeno. Dakle, vi ste za nekakvu cvjetnu varijantu uređenja tog prostora. Tako je, malo koji grad u Europi se može pohvaliti da ima šetnicu uz zaštićeni biorezervat UNESCO-ve baštine. Zašto to je i dalje ne promicati taj okoliš, tu zelenu sinergiju, jer je upravo to nešto što se treba promicati u kontekstu zaštite okoliša i Europske unije. Jer nema puno gradova ovo što mi imamo, a mi bi, ja mislim, gradili svagdje. To nije baš, ne znam, nije mi taj stav nekako. Da, idemo primiti još jedan telefonski poziv, pa ćemo evo polako i privoditi našu emisiju u kraju, s obzirom da evo vrijeme nam ide. Halo, čujemo li se tko je sada s nama? Dobar dan. Dobar vam dan. Nije mi gospodin odgovorio kako može investitor prodati stan i onda on ne vraća kredit i onda bank uzme stan i opet traži od ljudi novaca. A bilježnik potpisao, sve je potpisano, a kako može se jedan stan dva puta prodati? Nije mi gospodin odgovorio. Najprije prodaje investitor, a kad ne vrati kredit, onda banka žalom uzme te stanove, kaže to je sad naše. Neki on objasni to, a to je pravno. Da, hvala vam puno. Evo, dakle, rekao je gospodin, vi ste pravnik, ne znam koliko taj inspekcijski dio... Nije to inspekcija, mogu ja objasniti, nije, znači ja sam odvjetnik.
Gospodinu bi savjetovao da prilikom kupnje svake nekretnine angažira odvjetnika, jer često se zna dogoditi da investitor za izgradnju nekakve zgrade uzme prijašnju kredit kod banke, onda je ta hipoteka na cijeloj nekretnini. Kada se izgrade stanovi, ako se ne obriše ta hipoteka, odnosno ako se ne etažira i uplatom u kupoprodajne cijene ona se ne obriše, ukoliko investitor ne plati kredit, sasvim normalno da će banka pokrenuti ovršni postupak naplate. Znači, to je pitanje da se prilikom tako nekog važnog koraka kao što je kupnja nekretnine angažira stručnjak. Da, idemo mi se vratiti na ovu našu priču. Idemo sada na ovaj dio vremenskog perioda od kada ste evo i vi gostovali u našoj emisiji, od kada je to na neki način evo ta priča eksplodirala u javnosti. Dakle, što se onda sad u međuvremenu izdogađalo evo u proteklih nešto više od godine dana, što ste dakle uspjeli napraviti i kakvi je redoslijed bio događanja? U tijeku je sudski postupak kojom mi tražimo utvrđenje ništetnosti toga ugovora. Pokrenuli ste ga vi? Da, znači pokrenuo sam ga ja, zastupam fizičku osobu građanina grada, gdje tužimo, znači, grad i investitora. Ukazujemo na sve ove manjkavosti koje sam ja sada obrazložio, s time da suprotna strana ističe da nemamo šta raditi u sudskom postupku jer nismo bili stranka ugovora, da nemamo pravni interes. To je jedno zanimljivo pravno pitanje, gdje sam ja onda stavio tezu da obzirom da se od poreza, prireza i novčanih kazni financira upravo rad recimo tog pročelnika koji nije vidio ili je vidio da su promašeni rokovi, držimo da mi na taj način možemo usporavati pravne radnje grada. Ukoliko ta tužba prođe i presuda postane pravomoćna prema ovim saznanjima, to će biti prva presuda takve vrste u Hrvatskoj gdje će se građanima Republike Hrvatske dati na osnovi činjenice plaćanja poreza i prireza pravni interes da mogu usporiti nekakvu odluku jedinica lokalne samouprave. Jer ne možemo poći sa pretpostavkom da su svi zaposlenici jedinica lokalne samouprave savjesni ili nešto tako. Uvijek se može dogoditi iznimke, kao što smo vidjeli u našem slučaju, jer su to toliko eklatantni promašaj plaćanja kupoprodajne cijene i tih rokova da ja zaista ne znam na koji način je moguće uopće da je izdana tabularna izjava za to nekada. Mm-hmm. Gdje se vodi sudski postupak? Ovdje u Osijeku? Ovdje u Osijeku, da. I čekamo odluku Ureda za suzbijanje kriminaliteta za kazneno djelo zlouporabe položaja i ovlasti. I onda ako se ustanovi da postoje elemenata kaznenog djela, onda će se Republika Hrvatska uključiti u vraćanje tog djela nekretnine. Da. Je li tu uključen bio i DORH? Ima li tu elemenata? Da, to je znači u nadležnosti USKOK-a. Mm-hmm. Jer znamo tko je odgovorna osoba bio u to vrijeme i tko su bili pročelnici tih odjela koji su vodili taj postupak. Da. A oni će na temelju istrage utvrditi da li postoji elemenata za podizanje optužnice ili ne. Osim samog sudskog tog postupka, ima li još nešto novo što se izdogađalo? Pa da, evo, znači u okviru te bio je poziv negdje u srpnju prošle godine za stavljanje nekakvih primjedbi, sugestija u okviru promjene strateške studije, ocjene zaštite okoliša zbog izmjene GUP-a. Moram reći, to mi malo žalosti, mi smo jedini reagirali na to. Mi smo jedini stavili nekakve primjedbe i zamolbe i u okviru toga je usvojen naš zahtjev da će se staviti u razmatranje smanjenje katnosti na bijele lađe s postojećih 4 onako kako je bilo. Znači, obzirom da nas podržavaju svi gradski vijećnici, ne vidim da će biti nekakav problem oko toga. Da, što je na kraju, nije se ništa dogodilo nakon te javne rasprave koja je bila tako kakva je, čudna, online. Dakle, to je, došli smo onda pred izbore, sve to prolongirano na neki način i nije došlo do nikakvih izmjena. Ne, znači kad je tvrtka koju je angažirao investitor izvršila javnu raspravu, usvojila primjedbe koje smo mi stavili, oni su napisali, ajmo reći, nekako zaključno izvješće. Postavili gradu, dostavili, nakon toga ništa. Da. Što će se dalje onda sad po tom pitanju, evo što bi se moglo događati? Pa ne znam, investitor uvijek ima mogućnost da takav izvještaj, takvu izmjenu koju je tražio stavi na pred vijećnike da oni glasaju hoće li oni to izmijeniti ili ne.
kako su se vijećnici očitovali da neće, pretpostavljam da investitor to neće ni staviti. Dakle, priča se razvija u ovom smjeru kojim bi vi trebali biti na neki način evo zadovoljni. Spriječili ste ono najvažnije da se tamo ne izgradi objekat koji bi evo vizualno bio neprimjeren po vama za to područje. Jesam, da, mi smo spriječili izmjenu, ali da gledateljima jasnije, što jasnije pojasnim. Kad je investitor stavio i rekao ja tamo želim izgraditi hotel i polikliniku, on je odmah automatski po zakonu dobio 100% izgrađenost. A u svakom trenutku je mogao reći promijeni svoje mišljenje i čujte, nije više hotel, sad će biti stambene zgrade. Ali je dobio 100% izgrađenost. A sad vi meni recite svi tu građevinski ti investitori, koliko bi oni platili 900 kvadrata građevinskog zemljišta sa 100% izgrađenosti u samom centru Osijeka 5 metara od rijeke Drave? Sigurno ne bi ispod milijun kuna. To je glavni problem. O tome je moralo odlučiti gradsko vijeće, a ne sam grad, bivši gradonačelnik Rakić. Što bi se izdogađalo da niste odreagirali? Sad bi se tamo gradio hotel i poliklinika, bili bi vam radovi, ne vjerujem da bi zatvorio bi se onaj dio šetnice, zatvorilo bi se parkiralište tamo, zamislite te kranove, buldožere, iskopavanja, malčere, i pitanje što bi bilo s igralištem. Vi da dođete na to igralište, pa to je puno djece. Puno, to je izuzetno jedna lijepa lokacija. Po meni još treba jedno igralište tamo sagraditi. Ima puno prostora za takve sadržaje i roditelji s djecom vole tamo dolaziti. Dobro, neko će s druge strane reći da ste zaustavili investiciju pa će se povezati to i sa novim radnim mjestima, sa ulaganjem, sa nekakvom dodatnom vrijednošću za grad Osijek. Opet ponavljam, svako ima pravo na svoje mišljenje. Mi držimo da nismo iz razloga što smo ukazali na nepravilnosti rada bivše gradske uprave. Da je to bilo po zakonu, po statutu grada Osijeka. Da je to gradsko vijeće, da su vijećnici koje smo mi izabrali digli ruku za prodaju tog zemljišta i rekli da, neka se gradi iz tih razloga, pa mi nemamo šta onda više tamo zahtijevati nekakve iz nekakve zabrane, gradnje ili nečega. Da. Ima li mali čovjek, evo, odnosno mi kao građani, ikakvih evo, mogućnosti usprotiviti se takvim nekakvim stvarima za koje procijenimo da nisu poštene ili da su možda evo, i protuzakonite i kako i na koji način, što biste vi evo, savjetovali u takvim situacijama ljudima? Ja bih rekao treba li dići svoj glas? Apsolutno, ja bih rekao da ima. Argumenti po meni trebaju biti stručni. Trebaju biti usmjereni ka isticanju toga da nisu u skladu s nekim zakonskim regulama. I po meni je ključno argumentirano, transparentno postavljanje pitanja, a isto tako transparentno postupanje strane grada. Da ne može se dogoditi da se javna rasprava održava Zoom aplikacijom. Kada bude izmjena GUP-a, ja apeliram da se to stavi i na Facebook grada, da se o tome što više građana upozori da imaju, da imaju vremenski okvir u kojem mogu reagirati, jer inače će se dogoditi situacija, evo meni ljudi pričaju, odjednom nikne zgrada pored njihove kuće. Kako, kada? Evo kaže, pa bilo je, ne znam, Narodnim novinama ili nešto. Ko to gleda? To samo mi čitamo odjetnici. Jeste li osobno imali možda eventualno nekakvih neugodnosti ne. Zbog cijelog ovog slučaja? Je li bilo nekakvih pritisaka na vas osobno, neki ne. Od stanara, nekog od... Ne, nikakav, niti najmanji pritisak. Najmanji, ništa. Znači, kažem, naša inicijativa pretpostavljam da je percepcija u javnosti da smo mi stvarno imali argumentirane razloge zbog čega smo se protivili izgradnji toga. Koliko je uopće teško evo, tako usprotiviti se tim nekakvim stvarima koje su evo, za većinu ljudi dosta i nepoznate, puno administrativne, puno pravnih aspekata u cijeloj toj priči? Svakako da je tu potrebno jedno pravno znanje. Mm-hmm. Potrebno je jer sve je u rokovima. Kada rok prođe, onda vi teško možete reagirati. Mm-hmm. O svakoj izmjeni urbanističkog plana, generalnog urbanističkog plana, vi imate pravo podnošenja tog nekakvog zahtjeva za ocjenom zakonitosti istog i o tome može odlučiti Visoki upravni sud. Znači, imate elemente, imate mogućnosti, samo naravno morate angažirati odvjetnika ili nekog dobrog pravnika koji to zna. Jeste li osobno zadovoljni? Evo, čini li vam to svojevrsno zadovoljstvo evo, kako na privatnom planu, tako i na ovom profesionalnom? I evo, kakve su reakcije samih građana koji žive na tom
području? Izuzetno pozitivne, ali ja bih želio naglasiti da nisam samo ja u toj priči. Znači, tu je više stanara, susjeda ima znanja u kontekstu medija, druga u kontekstu Facebooka, Instagrama, treći kolega je čak i napravio igricu, mogli ste igrati igricu izmjena urbanističkog plana. Zaista jedan šarolik spektar znanja, pogotovo sad putem tih internet mreža i svega u 21. stoljeću. Ja sam osobno zadovoljan, susjedi su isto zadovoljni i sretni su što se tamo ne gradi ta poliklinika i hotel. Da, ali priča nije završena. Ne, priča nije završena jer prema informacijama koje sam ja dobio, investitor planira, čini mi se, nekakav hotel tamo graditi. E sad, da li je to sve ona rekla kazala, ne znam, ako bude službeno, mi ćemo naravno reagirati, ali opet ponavljam, na snazi je stari urbanistički plan koji baš ograničava puno toga za izgradnju na tom mjestu. Plus gdje ćemo naravno mi kao stanari reagirati. I sudski postupak koji je u tijeku. Jer ako mi uspijemo sa sudskim postupkom, tih 900 kvadrata mi vraćamo gradu. Vraćamo građanima grada. To je znači vaše, naše. I tako. I onda ostaje samo tih 1500 kvadrata. To bi bila najbolja solucija ako bi se grad i investitor mogli nekako u kontekstu nekog dogovora da to bude nekakav arboretum, nešto ili gradsko. Dobro, možda bi onda u toj situaciji najbolja varijanta bila da investitor na neki način vrati nazad cijelo onda cijelo to zemljište, odnosno proda ga natrag gradu Osijeku. Ja mislim, ako to investitor učini, da će to biti jedno od većih dijela u povijesti grada Osijeka, da će sigurno dobiti nekakve pozitivne konotacije oko toga, ali to je sve na investitoru. Da, investitora imenom i prezimenom ne spominjete nigdje, ali... Ne, to je tvrtka Žito d.o.o. Mm-hmm. Tako da, u kontekstu toga je investitor. Oni su, to je jedna uspješna tvrtka u svom području, tako da ja... Nije nama sporna, kako bih rekao, nama je sporno to postupanje bivše gradske uprave. Mm-hmm. To je, znači, ako vi kad kupite nekretninu, 3% poreza ide odmah u gradski proračun. Znači, od tog iznosa vi ste financirali nekom pročelniku plaću koji je u konkretnom slučaju, evo, promašio 2 roka. To je znači, mi samo tražimo da sve bude transparentno, ništa. Da, neka tako i bude i tako bi zapravo trebalo to i funkcionirati u našem društvu, odnosno u razvijenim zemljama, vjerojatno tako stvari i funkcioniraju, dakle, bunt i revolt građana ima učinka i evo, vi ste uspjeli u ovome slučaju. Što dakle sada očekujete, što sada dakle slijedi i kako u ovom pravnom smislu, tako i općenito? Znači, u pravnom smislu čekamo odluku Ureda za suzbijanje korupcije i kriminaliteta o osnovanosti naše kaznene prijave. Ukoliko je ona osnovana, to će sigurno biti u medijima, pa ja vjerujem da će se i još nakon toga stopirati bilo kakve radnje u kontekstu toga zemljišta. Kada bi se to očekivalo? Pa ja ne znam, već ja držim sa svim ovim dostavljenim dokazima da su oni već mogli donijeti odluku o tome da li je to osnovano ili ne. Kad smo ponijeli kaznu? Prije godinu dana. Znači, u tim predmetima vi imate istragu, ispita se jedan pročelnik, drugi pročelnik, vide se konkretni dokazi i onda se odlučuje o toj osnovanosti. Ako ima osnovanosti, oni dižu optužnicu koja ide na optužno vijeće, na potvrđivanje. Ako ne, odbaci kaznenu prijavu, gdje ćemo mi preuzeti kazneni progon i dovesti optužnicu na sud. Da. Kada bude sudski postupak okončan? To isto je nejasno. Kada neki, znači, dokaze mi smo predložili smo građevinsko vještačenje da se utvrdi ta vrijednost toga zemljišta. Dostavili smo sve dokaze i vidjet ćemo kako će se odlučiti. Da, vidjet ćemo i mi sada kako su naši gledatelji glasovali na naše SMS anketno pitanje. Mi smo već na neki način, evo i vi ste rekli i odgovorili, mogu li građani spriječiti izgradnju poliklinike na prostoru bivše Bijele lađe, evo što kažu rezultati. U tom smislu smo i postavili to pitanje, može li evo građanska reakcija napraviti u našem društvu bilo što, pa evo i u ovakvim slučajevima, evo dakle 54, dakle dosta podijeljena su rezultati, 54% naših gledatelja koji su se uključili u našu evo anketu smatra da vi možete, a vi kažete da ste već to i napravili. Da, mi smo već to napravili. Znate, teško je, ovo je bila
prva akcija, prva nekakva inicijativa u Osijeku koja je uspjela. Mm-hmm. Gdje su građani rekli stop i gradska vlast je usvojila svoje primjedbe. Da, ništa, vidjet ćemo što će i kako će se to dalje razvijati, pa ćemo vas evo na neki način onda opet pozvati u našu emisiju da vidimo kako stoje stvari na samome kraju. U svakom slučaju, hvala vam puno na gostovanju emisije. Hvala vama na praćenju ove inicijative i na pozivu. Da. Hvala i vama, poštovani gledatelji. Evo, dakle, bile su ovo još jedne teme dana u našemu programu i sutra smo s vama kolega Branimir Suhić od 17.10. Doviđenja, do novoga susreta.